Rijetki su oni koji će u studenome jedriti cijelu noć od Vodica do najudaljenijega jadranskog otoka Jabuke i natrag. To je protekle noći na 6. po redu regati Jabuka napravilo njih 60-ak. Feštu je pred sam start otvorila vodička limena glazba promenadom među rekordnim brojem jedrilica u gradskoj luci, što su se pripremali za noćni start, koji od sudionika zahtjeva posebnu vještinu zbog smanjene preglednosti na startnoj liniji. Start je i ovaj put bio impresivan. Osvjetljene jedrilice uz uzvike ohrabrenja bešumno su krizile uz regatni brod koji će ih pratiti čitavom rutom dugom 100 nautičkih milja. Flota je plovila u grupi sve do kontrolne točke na otočiću Komorici, a onda se razišla u mraku kao da posade ne sudjeluju u istoj regati. Uz istočnjak od 25 čvorova imaju ipak isti cilj, što je obići Jabuku, Vulkansku hrib i krenuti do treće kontrolne točke svjetionika Blitvenica. Uz 10 slovenskih posada na Jabuci su ove godine jedrili i Mađari, Slovaci, Crnogorci, Italijani. S jutarnjom burom do cilja je prva stigla posada broda Adria Azije s Darkom Prižnićem za kormilom. Za njim odmah u cilj je ušla ekipa predvođena kormilarom Šimom Stipaničevim, koji ove godine preplovio i Atlantik. To je za mene jedna posebna regata i eto, žao mi je što nisam ove godine pobjedio, zato što je eto, toliko bilo blizu, ali lani sam naprijed jedrio u posadi pobjednika, tako da osjetio sam što je to pobjediti Jabuku, tako to je jedan ono, veličanstven osjećaj. Sretni pobjednik Darko Prižmić nije propustio ni jednu Jabuku, a odnio je dvije pobjede. Svjestan je da je ovu dobio tijesto. Ali to kao je borba do kraja, kad se regatareta i to slučki do kraja i to je... Onda baš ništa će doći cijeli po nije. Regatu je inače odlično organizirao jedriličarski klub Ija. Sutra se godina pehara vodičani opraštaju od nekoliko stotina jedriličara koji su im oživili grad kako to samo oni znaju. Bio to nemoj